se zavisnosti igrača. Uglavnom, vlada je izdvojila 110.000 maraka za nagradni fond. Danas smo tu da pozdravimo uspjehe naše reprezentacije u sljedećoj odbojci. Ne samo jedne reprezentacije, to su dvije, od kako su nas obavijestili i prisustvom počastile naše djevojke koje također formirale jednu reprezentaciju za koju se nadamo da će biti vrlo uspješna kao što je i muška. Tek želimo čestitati već unaprijed osvojenu zlatnu medalju i želimo podržati ova se naša ekipa nominirala za svjetsko prvenstvo, mi vjerujemo da će uspjeti u tome. U svakom slučaju, danas smo došli da ih pozdravimo, podržimo i mislimo da će i dalje nas uveseljavati svojim rezultatima i mi smo im na tome zahvalni. Mi smo 16. ovog mjeseca svim sportistima federacije dodijelili nagrade i priznanja za uspjeh u drugoj polovini 2021. godine. Oni su također zaslužili te nagrade i priznanja koje smo danas podijelili, no međutim nismo htjeli da ih remetimo jer su već bili u karanteni za ovo prvenstvo i vidimo da daju rezultate. Mi se prvenstveno zahvaljujemo vladi federacije, našem premijeru koji je izašao u susret. Ono što kažu, uvijek se političarima idu na noge, a oni su došli nama. Zahvaljujući ovim našim rezultatima koje smo postigli u 2001. znači dvije zlatne medalje, zlatna liga i zlatna evropsko prvenstvo i bronza na paraolimpijskih igara. Vlada federacije u svakom slučaju prošlu godinu pratila sljedeću odbojku u svakom smislu od priprema, odlaska, evropsko prvenstvo, paraolimpijske igre i zlatnu ligu i naravno ono što po protokolima i propisima vlade i nagradna igra, nagrada koja je uslijedila u svemu tome, dobili smo i novčana sredstva pomoć, naravno ove plakete koje su uručene danas svim reprezentativcima koji su prošle godine i stručnom štabu učestvovali u svemu tome.